Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli u još jednu emisiju svjedočanstva. Danas imam priliku ugostiti fra Stjepana Brčinu, čovjeka, fratra kojeg je zaredio za svećenika Sveti Otac Papa Franjo. Sigurno se svi sjećate trenutka kad je Papa Franjo, posebno mladima, napomenuo i preporučio da idu na periferije. Evo, upravo je ovaj današnji moj gost odazvao se tom pozivu i otišao na periferije. A to znači da je otišao evangelizirati i on je pokrenuo u Hrvatskoj upravo nešto što je preuzeo iz Rima, uličnu evangelizaciju. Pa evo, da ne duljimo, upoznajmo fra Stjepana Brčinu. Dobro nam došli, hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, lijep pozdrav vama i lijep pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Pa evo, za početak, vi ste najmlađe od 9 djece u obitelji i vi ste jedini poziv, dakle, svećenički. Da. Ja sam inače rodom iz Bosne i evo, kao što ste rekli, i po redu i ukupno nas je 9 djece i jedino duhovno zvanje što se tiče, pa čak mislim i od mog prezimena. Pa evo, sa 26 godina ste otišli u samostan. Kako izgledao vaš život prije? Zapravo, dok smo se pripremali za emisiju, napomenuli ste kako je to, tako reći, zrelo zvanje. Što to zapravo znači? Ja se volim uvijek šaliti jer neko kaže da je u 26. godini da je to kasno zvanje, a ja se pak šalim da su to zrela zvanja jer za sebe osobno kažem da sam otišao možda ranije, možda bi i napustio. Ovako mislim da je Gospodin znao trenutak kad će me pozvati, da sam sazreo u nekim svojim odlukama i zato govorim da je možda, evo, može se reći da je to zrelo zvanje. Ono što mogu reći da sam evo živio u Bosni nakon srednje škole i nakon što sam odslužio vojsku, odselio sam se u Pulu gdje sam tamo otišao raditi, pomoći zapravo bratu i tamo sam evo ostao živjeti, ali uvijek sam nastavio ono tradicionalno kao što sam bio i u Bosni, odlaziti svake nedjelje na misu u crkvu jer, kako kažu, nedjelja je nedjelja i mora se obaviti zakon. Ali, nažalost, moram reći da u početku je to bilo samo zaista više tradicija i neka navika da se odlazi svake nedjelje na misu. I moram vam reći da sam tamo imao milost, da sam naišao na dobre ljude, mlade ljude koji zaista su svoj život opredijelili za Krista i koji su ga susreli i na taj način su me nekako povukli da ja evo budem aktivniji u crkvi, ali na neki način i da promijenim svoj pogled na vjeru i na iskustvo Krista. Jer su mi zapravo oni na neki način pokazali neke smjernice događanja koja se događaju tamo u Puli, gdje sam zapravo na kraju krajeva i tako i otišao sa njima na nekoliko tih susreta gdje sam i doživio neko iskustvo živoga Boga i neki osobni svoj susret s Bogom, gdje se, ja mislim, na neki način posebno promijenio moj život. Dakle, to je bila zajednica mladih koja je evangelizirala. Vi ste se tada već susreli sa tim darom evangelizacije. Jeste li već tada spoznali da imate taj dar, dakle, koji vas je zapravo pratio od rane dobi ili? Dakle, ti mladi nisu bili tada toliko aktivni što se tiče neke vanjske evangelizacije. Međutim, oni su više djelovali unutar okvira crkve. Oni su me pozvali na jedan drugi tečaj na koji su trebali ići i oni. A to je zapravo škola nove evangelizacije iz Poljske i to je dolazio jedan svećenik sa grupom mladih iz Poljske gdje su održali taj tečaj, jednu kao duhovnu obnovu, gdje sam ja prvi puta vidio gdje zajedno sa jednim svećenikom laici, pogotovo mlade osobe, navještaju Boga. Znači, oni su imali jednako kao i on kateheze, pjevali su, molili, pričali su svjedočanstva, što je mene fasciniralo jer ja do tada nisam imao prigodu vidjeti baš tako mlade koji su zreli u vjeri da oni jednako zajedno sa svojim svećenikom nastupaju i vode. Ono što se u meni tada probudilo jest upravo ta želja kako bi ja volio jednoga dana ovako raditi, kako bi ja volio znati ovako, biti dobar animator, onaj koji zna propovijedati, pričati drugima, prilaziti drugima. Ali nisam tada znao da nakon što prođemo taj tečaj, da će nam oni ponuditi da mi to možemo nastaviti raditi u Hrvatskoj. I to je bilo meni otkriće na kraju kad je završio taj tečaj. Rekli su ako mi želimo nastaviti da se ta škola prenosi tako da ga prvo prođeš, a onda ako mi želimo nastaviti, oni će nas pratiti dalje i u Hrvatskoj. I tu su evo počeli ti neki moji prvi koraci i za tu grupu mladih iz Pule isto. Što se tiče neke konkretne evangelizacije gdje smo evo počeli promišljati na koji način mi se možemo djelovati u crkvi. Pretpostavljam da se tu onda dogodila ta klica poziva svećeničkog. Jao,
Naravno da je, jer kao što sam rekao da od tog trenutka nekako sam imao taj svoj osobni odnos sa Bogom i nekako sam osjetio da rastem u vjeri i da me Gospodin posebno evo, potiče i poziva na to služenje. I ja sam se aktivirao u crkvi, vodio sam jednu evangelizacijsku zajednicu, sudjelovao sam u jednoj molitvenoj zajednici Božanskom milosrđu, gdje sam bio isto voditelj i baš sam bio onako aktivan, ali nikada sebe nisam vidio kao svećenika, kao redovnika. Zašto? Upravo sam rekao da sam rođen u sredini gdje su uglavnom dječaci koji odu u sjemenište, odu kao mladi, ne vidiš ih 8 godina i nakon toga čuješ samo da su zaređeni i vidiš gotovog svećenika. Vaš put nije bio tipičan i zato niste prepoznali da je to tak lica poziva. Dakle, htjeli ste biti s Kristom, bili ste svjesni dara evangelizacije, da želite raditi s mladima, da želite ići na takva događanja, dakle i duhovne obnove i raditi s mladima i navještati Krista, ali niste znali da je to redovnički čak poziv. Tako je. Ja sam uvijek mislio da me Gospodin poziva na što više te aktivnosti kao laik. Dakle, prvo kao što sam rekao, nisam sebe vidio u tome jer sam uvijek nekako zamišljao za svećenika, to moraju biti posebno nadarene osobe, to moraju biti pametni ljudi koji mogu završiti latinski, grčki, hebrejski, tu su jezici. Ja sam ipak završio osnovnu školu za vrijeme rata, to baš i nije bila neka podloga i kvaliteta za nastavak nekog studija ili nečega. Tako da nekako u meni nikada u početku tog nekog mog rasta duhovnog nije bila jasna ta slika da me Gospodin u to hoće, ali zapravo mi je na kraju pokazao put. Pa imam neki osjećaj da baš bio neki milosni trenutak. Voljela bih da mi ispričate zapravo kako se dogodila ta spoznaja. Dakle, to je bila nekakva metafizika u tome svemu. Pa ja moram reći da evo, nakon što sam bio aktivan tako u evangelizaciji, u crkvi, jedan određeni period, nekako sam u sebi počeo osjećati, počelo mi se javljati to pitanje, pa dobro, što je moj poziv? Sve mi je to bilo lijepo, ispunjavalo je me, ali u meni uvijek postojalo to pitanje, pa dobro, gdje je moj poziv, što ja trebam učiniti konkretno? Osjećao sam uvijek da mi fali to. I onda sam nekako počeo malo intenzivnije moliti na tu nakanu, naravno i razgovarati sa jednim fratrom, svećenikom koji nas je pratio. Kada sam znači, i s njim razgovarao, da, uvijek... Tu ste imali i duhovnika naravno, u svemu tome naravno, što je zapravo presudno naravno, za raspoznavanje. Naravno. Okay. I on mi uvijek usmjeravao i govorio, Stjepane, Bog od tebe hoće nešto više. Uvijek sam se šalio, pa šta hoće više? Pa svaki dan sam u crkvi. Dok imaš probe, odlaziš vam spremanje, ispadne da nakon posla idem odmah u crkvu i vraćam se na večer kući. Gotovo sam bio stalno u crkvi. I stvarno sam od tada počeo pratiti malo više sebe i osluškivati zapravo što to Bog hoće od mene. Tako smo jedan put trebali tu jednu zajednicu sa zajednicom Božanskog milosrđa, sa grupom mladi. Trebali smo ići na jednu duhovnu obnovu gdje smo trebali predstaviti onu sliku Božanskog milosrđa. Dakle, to vam je onaj Isus koji ima, jel, izlaze iz srca 2 zrake i vjerovatno svi gledatelji poznaju vrlo dobro tu sliku. I mi smo trebali zapravo ići predstaviti tu sliku. Trebali smo napraviti jedan igrokaz i otpjevati jednu pjesmu. I nešto se tamo dogodilo, barem za mene osobno i divno, to iskustvo koje je zaista isto utjecalo na moj poziv, a to je da nakon tog susreta kojeg smo imali tamo, na stadionu smo imali tako velike 2 zrake, crvenu i bijelu, koje su predstavljale milosrđe, krv i vodu Isusovu. I na kraju je tako nastala jedna lijepa atmosfera gdje su svi ljudi počeli plesati, slaviti Boga uz te trake, onako na stadionu, navijački. Ja sam u jednom momentu samo osjetio da me pomalo jedan osjećaj čudan prelio, jedan osjećaj ko da me neko stavio u vatru, ko da me neko stavio u vatru milosti Duha Svetoga. Dakle, osjećao sam u svome tijelu odjednom kao neko pročišćenje i tom trenutku me preplavio val različitih osjećaja i emocija. U jednom momentu sam plakao, u jednom se smijao. I tako su i ovi drugi koji su bili sa mnom u pratnji primijetili to i naravno svi su počeli moliti za mene. I taj osjećaj je zaista, mogu vam reći, bio za mene jedan milosni trenutak jer sam shvatio da je tada Gospodin me pročišćavao od vjerovatno mojih nekih rana, nečega. Tako da je to ostavilo na mene zaista jedan veliki trag. I to je se naravno desilo nedjeljom kada smo se vraćali, a sutra dan je bio ponedjeljak.
ja sam tada trebao otići na posao, što sam i učinio. I taj dan, kao nikada, završimo malo ranije, oko 10 sati. I samo sam razmišljao u svojoj glavi, jao Bože, pa što mi se to juče dogodilo? Htio sam samo uloviti neki trenutak tišine, samoće, gdje mogu razmisliti, Bože, pa što mi se to dogodilo juče? I tražio sam neko mjesto gdje mogu otići sam na more i razmisliti. Tu su se naravno javljale sve moje prijatelji i prijateljice koji su bili sa mnom, šta je bilo. Hoćemo skupa na more jer ih je zanimalo šta se dogodilo. To se sve u Puli događalo. Tako je, tako je. I sve sam to lijepo izbjegao da bi otišao evo, na jednu plažu u Puli. Neko koji iz Pule vjerojatno poznaje Verudelu. To je mjesto gdje je turističko, gdje su plaže. I postoji vam tamo jedna ovako stijena. Ispod te stijene ima jedna umjetna plaža onako. Tu mi je odgovaralo jer nije bilo nikoga, nisu turisti puno znali za tu plažu. Tamo sam otišao i nisam ni gledao da je to otvoreno more, samo sam se bacio u vodu i počeo kupat. I odmah me uhvatio grč u nozi. Tad mi je sve to bilo još ok, nije me fatala nikakva panika, pokušao sam izići. Međutim, tek tad kad sam pokušao izići iz mora, shvatio sam što se događa, da su veliki valovi, da je more otvoreno. A uopće nije bilo nikakvog rukohvata, niti je to bilo lagano za izići, jer to kako je bio beton, sav je bio sklizak. I valovi me samo udarili od onaj beton i jednostavno nisam mogao izići. I onda sam shvatio da zaista da je samo neko da dođe, da mi da ruku, da mi povuče iz vode, ja bi mogao izići. Onako nisam uspijevao. U jednom momentu sam ugledao jednu ženu kako prolazi, onda sam počeo vikat, zvati u pomoć i... Ta žena da li je bila strankinja ili me nije razumjela ili možda mislila da se šalim. Jednostavno žena stala i gleda, ono ništa nije učinila. Dok sam ja njoj mahao, mene je struja povukla u duboko. I u tom trenutku kad me struja povukla u duboko, još uvijek sam imao nadu jer gore iznad te stijene je bio restoran. Tada sam mislio, ok, sada će me vidjeti turisti i doći neko da mi pomogne, jel, da me spasi. Međutim, cijela drama i strah je nastao upravo tada, kada sam otišao u duboko. Vidio sam da se ti ljudi kreću, da im idu pomoć. Postojala je nada, ali kada su došli dolje, kada su se spustili gdje sam ja unišao u vodu i sami su shvatili da je to more otvoreno, da su veliki valovi i da je to opasno i za njihov život. I u tom trenutku su samo stali i gledali. Evo, tada je nekako bilo, moram reći, za mene najteži trenutak. I tog trenutka sam shvatio što znači prihvatiti smrt i što je strah od smrti. Dakle, već sam bio umoran, već sam bio se nagutao vode, borio sam se ja još uvijek, ali sam već postao pomalo svjestan da tog trenutka ja više nemam dovoljno snage i bolove imam jake da bi se vratio doplivo do obale, a ako niko ne skoči, to je to. I onda sam si u glavi postavljao pitanja, Bože, pa što hoćeš od mene? Pa ne razumijem više šta mi se događa. Jučer se krstim u vatri duha svetoga, danas se utapam u vodi. I moram evo, vratiti se na jedan događaj koji je povezan s ovim iskustvom u vodi, a to je da, kao što sam rekao, bio sam dosta surađivao sa časnama iz Pule koje su od sestre Faustine, koje su štovateljice Božanskog milosrđa, a one su vodile u Puli jedan dom za djecu i uvijek su me molile da odem razgovarati sa jednim mladićem tamo da mu probam malo približiti Boga, vjeru, jer ja sam njemu bio simpatičan jer sam tada imao dugu kosu pa mu nisam baš ličio na nekoga koji ima puno veze sa Bogom i taj dečko je htio sa mnom razgovarati. Međutim, ja nikad nisam uspio naći vremena. I sada se ponovo vraćam na more i zapravo na kraju koje me spasio je bio upravo taj dečko. Jer ja u onom trenutku u vodi mi je prošao cijeli život i tada sam shvatio jednu važnu stvar što bih evo, rekao i gledateljima uvijek da ne odgađate vrijeme. Shvatio sam jednu stvar da ja koji sam bio u crkvi stalno, koji sam kao bio aktivan u crkvi, zapravo Gospodin je pokazao da sam ja tog trenutka umro, ja ne bi imao šta donijeti pred Boga. Jer sve što sam radio do tada, sva moja aktivnost je bila moja oholost. Dakle, sve sam radio za sebe. Zato, evo, ovim putem potičem uvijek i druge. Uvijek ako nešto i radite, pitajte se koga promovirate, za koga radiš. Evo, meni je Gospodin to pokazao i zato me ulovio bio takav strah, jer ja sam tada zapravo shvatio da sam ja sve što sam radio, zapravo sam fulo. I na neki način sam, evo, prihvatio bio smrt, u svojoj glavi sam pomislio, ok Bože, ja više ne mogu,
I samo su mi trebale sekunde da se pustim u vodu i da potonem. I onda sam kao, kad sam to prihvatio i pomislio, kao kroz maglu sam vidio da neko se baca u vodu da skače da mi pomogne. Onda sam shvatio da neko ide da mi pomogne. I na kraju su me naravno izvukli na obalu gdje sam pao odmah u komu. I na kraju sam naravno saznao koji me spasio je upravo bio taj dečko kojima sam ja trebao navijestiti Boga. On i njegov prijatelj i još jedan Nijemac. Naravno i taj Nijemac je bio počeo na kraju utapati jer su valovi bili veliki pa su i njega spasili. Uglavnom, ja sam završio u bolnici, bio sam tamo 4 dana u komi. I još vam nije bilo jasno što je Bog sa svim tim htio pokazati, a zapravo je očito trebao samo vas kao svog svećenika. Tako je, ali očigledno je moje srce bilo tvrdo toliko da je kroz različite situacije ga trebalo omekšati da bi ja shvatio i prihvatio ono što Gospodin želi od mene. Pa evo, to je upravo sam htio reći kada sam izišao iz sobe iz kome. Naravno, imao sam puno posjeta i oni dečki koji su bili još sa mnom pacijenti u sobi slušali su te razgovore da se dogodilo nešto, utapanje, more, ovo, ono. I onako kad su otišli svi, samo sam želio opet pomoliti se sam i pitati Boga, pa dobro, stvarno, što mi se to događa? Šta hoćeš od mene? Daj mi samo neki znak, ja ću napraviti ono što hoćeš, samo hoću mir više. I onda sam otvorio Bibliju, pomolio se, onda sam otvorio tamo psalam 39 koji govori kakve koristi od smrti tvoje, kakve koristi da u grob pođeš, ko će me navještati, ko će moje ime hvaliti. Ja sam opet to bio razumio da me Gospodin poziva na još više angažman u evangelizaciji. I ono što je još bilo meni zanimljivo tada što sam otkrio, što možda gledateljima može biti zanimljiv detalj, to je bilo da jedan od tih pacijenata u sobi je čitao novinu. U jednom momentu se počeo smijati i rekao je kolega, je li ovo ovdje piše o tebi? Onda sam uzeo pogledati, zaista da bio je članak od policije, izvještaj što se dogodilo. Ali ono što je meni bio važan taj članak jeste da tamo piše da sam u 3 sata popodne spašen. I sad se vratimo na život prije redovničkog poziva, dakle od početka. Vi zapravo krenuli ste na taj put cijeli do poziva, do odaziva na Božji poziv sa Božjim milosrđem. Tako je. I cijelo vrijeme Božje milosrđe je prožeto u svakom trenutku vašeg života do spašavanja od smrti. Evo, i to i želim i reći gledateljima da svi oni koji štuju božansko milosrđe u dnevniku sestre Faustine, ako je neko čitao, vidjet ćete da tamo Isus obećava da svi oni koji ga štuju ili šire božansko milosrđe neće umreti nepripravljeni. I ja sam se evo tada uvjerio i naježio kad sam pročitao da je to bilo u 3 sata, a to je sat božanskog milosrđa, kada ima posebna molitva koju smo mi kao štovatelji molili. I zaista sam se tada uvjerio u to njegovo obećanje da Gospodin neće pustiti nikoga da umre prije nego što ga on pripravi za susret sa njim. Dakle, vi zapravo uopće niste bile svjesni čak i tog trenutka, dakle tih 3 sata vremenski, nego ste to tek u bolnici. Tek nakon poslije, kada sam izišao iz kome, kada sam vidio taj članak, zapravo vidio sam opet da je to bio prst Boži u svim tim situacijama i događajima koji su mi se izdešavali tih dana. Sad bi mnogi gledatelji vjerojatno pomislili kako se ovom fra Stjepanu jasno očituju Boži znakovi u njegovom životu. Ali zapravo vi ste imali otvoreno srce, a Bog je pokazivao. Ja mislim, uvjerena sam da svakome pokazuje na razne načine, samo se možda u vašoj priči, radi vaše otvorenosti srca u tom trenutku, čini da Bog vrlo jasno pokazuje na što vas poziva. Ja vjerujem, kad bi sada mogao pitati gledatelje, da puno ljudi ili ne zna ili ima strah povjerovati u znakove Božije. Dakle, vjerujte mi, nije to nekada lako. Pogotovo ako si tek u početku toga. Gospodin je jasno govorio, ali je upravo zbog toga što nama nekako u glavi je da mi vodimo monolog u našim molitvama. A Gospodin zapravo isto priča, progovara kroz različite situacije. Samo treba otvoriti oči i srce. I moram reći, evo, da ja sam tada izišao iz bolnice, ja sam nastavio svoj život i dalje jer sam mislio da je to i da me poziva i dalje na aktivnosti koje mogu ja raditi kao laik. I ja sam tako nastavio dalje. Ali onaj osjećaj što je moj poziv i dalje bio tu. Ono pitanje, ona praznina koju nisam mogu ispuniti ničim. I onda sam, moram priznati, evo gledateljima, pomalo bio prvi puta možda u životu malo i ljut na Boga. Jer tada sam rekao, ok Bože, pa daj, molim te, što hoćeš od mene? Daj mi neki znak, ja ću napraviti odmah. I tog ljeta na kraju smo trebali ići još na jednu duhovnu obnovu, na još jedan tečaj kao nastavak te škole, koje smo trebali boraviti tamo, znači 12 dana.
tečajan koji se zove Mojsije za voditelje zajednica i opet su bili ti Poljaci koji su vodili taj tečaj, a oni su za dinamiku tamo često koristili različite predmete, stvari. Jedan od tih je bio štap, kao pastir Mojsije koji je imao, jel? I ja sam otišao tamo i rekao sam, sada ću uzeti jednu bilježnicu i pisat ću lijevo i desno na dvije strane što mi se događa pozitivno, što mi se događa negativno. Nakon mjesec dana podvuću crtu i vidjeti stvarno što mi Bog pregovara. I to sam si uzeo za ozbiljno kao zadatak. I kada sam došao na taj susret tamo, nakon par dana, kaže taj svećenik, kako smo bili podijeljeni po grupama, da svako od nas može naći se u svojoj grupi i da ima 10 minuta da kaže što mu smeta, za ići naprijed. E, nećete vjerovati, kad je došao ti 10 minuta na mene, ja sam bio tako ljut. Ja sam mogao 10 sati pričati šta mi sve smeta, u kojoj sam fazi osjećam, nalazim, a ne 10 minuta. I kada smo završili to, svaka grupa je imala jednog svećenika i taj svećenik koji je bio u našoj grupi je rekao, Stjepan, evo sada ti završi molitvu na sve ovo što smo rekli. Sreko, pa ne, pa vi ste svećenik, dajte molite vi. Ne, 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 samo ti moli. I ja ne znam, molio sam spontano riječima, to su riječi bile nekako stila ovoga, Gospodine, učini nas da budemo dobri pastiri. A jedna od tih koji su bili u grupi žena, ne znam po kojem nadahnuću je prija otišla u prostoriju. I baš na te riječi kad sam rekao učini nas da budemo dobri pastiri, samo mi je gurnula onaj štap u ruku. I to je bio moj prvi klik gdje sam ja shvatio pastir u smislu svećenika. I od tog trenutka izdogađale su se fenomenalne stvari, jer u smislu da mi je Gospodin davao odgovore na sve. Kao šamara. Što god sam pitao, da li slušao svjedočanstva, progovarao mi je. Da li otvaro riječ, govorilo mi o pozivu. Što god sam razgovarao s duhovnikom, sve mi je išlo u tom smjeru. Znači, samo je potvrđivalo. I imao sam jednu prijateljicu koja nije bila na toj duhovnoj obnovi. Mi smo se čuli telefonom, ja nje to pričam. Kaže ona, daj Stjepane, možda si malo to utupio u glavu. Imaš ti rekao pravo, to sam ja pukao, sad tražim neke odgovore, pa se sve to tako u meni u glavi. Rekao, možda nije to to. I onda sam otišao ponovo razgovarati sa svojim duhovnikom jer sam mu htio reći što mi se događa. A on je meni rekao, gle Stjepane, ti vidiš koliko je tu ljudi, nemamo vremena sada puno razgovarati o tebi, ja ćemo se ti naći kad prođe ovo sve, a sada dajemo prednost ljudima, ovima koji su više u potrebi. I tada sam opet ostao onako zatečen, sam rekao, prvi puta sam postavio uvjet Bogu. Rekao sam, gle, ja odavde ne želim izići s upitnikom iznad glave. Daj mi neki znak preko treće osobe, što hoćeš od mene, ja ću to napraviti odmah. Samo ne želim više izići s upitnikom iznad glave. I tako zadnji dan je bila ta misa, gdje je taj svećenik kod pretvorbe u jednom momentu pogledao u mene, ja u njega točno sam osjetio i znao u srcu da taj čovjek ima neke riječi za mene koje mu je Bog progovorio. Znači, on je zaplakao na oltaru i ja sam. I poslije mi je on rekao te riječi koje su meni bile točka na i, koje čuvam samo za sebe, jer i to je jedan dio intimnog poziva mog. I to je meni bila točka na i. Ja sam vam tada izišao, završio taj tečaj i otišao u samostan. Izvrsna priča. Pa i došli smo zapravo do studija u Rimu, 5 godina ste proveli u Rimu, da. I poslali ste zahtjev, dakle imali ste mogućnost da vas zaredi baš Papa Franjo. Da. I vi ste taj zahtjev dobili kao prihvaćen, odgovor tako prihvaćen, je. I vi ste zajedno sa 18 svećenika, zapravo sa 18 drugih, drugih ste zapravo zaređeni baš od Svetog Oca. Bilo je lijepo što ta godina je bila godina posvećenog života i onda sam došao na tu ideju, pa zašto ja kao redovnik, jer inače papa redi znači samo svećenike i svoje biskupije iz Rima, diecezanske. Pa ako je godina posvećenog života, zašto mi ne bi učinio tu uslugu da se redim? I poslao sam i zaista stigao evo taj odgovor i mogu reći da je bilo jedno zaista lijepo i bogato iskustvo. Pa evo, ispričajte kratko sam susret sa Svetim Ocem. Kako je to izgledalo i kako, zapravo najviše me zanima znači, osjećaj i da li vam je nešto, je li vam nešto preporučio papa, dakle generalno vama koje je zaredio. Pa bilo, jeste li dobili neke posebne savjete u svom svećeničkom daljem poslanju? Bilo je zanimljivo, znači sva ta naša komunikacija sa Vatikanom u oči ređenja dosta je bila jel, pismenim putem. Onda 2-3 dana prije smo imali samo probe sa liturgičarima, ali mi se do tog trenutka, do samog ređenja, nismo sreli sa papom. I onda oni vam naprave dole na ulazu bazilike kod Dion Ekip Pjeta, naprave privremenu sakristiju gdje mi čekamo papu i tuda ide procesija do glavnog oltara.
I kada je papa došao, onda je rekao svima da se udalje, da ostanemo samo mi koji se kandidati trebamo rediti. Čak i one svoje liturgičare sve maknuo i mi smo ostali s njim sami. Onda je on stao u sredini i rekao dođite, dođite bliže meni. Onda je šaptao tako riječima. I bilo je zaista dirljiv taj trenutak, jer je on tada s tom svojom jednostavnošću i tim očinskim savjetima nama razbio stav mogući strah da je to pred nama papa, da to sad ti trebaš komunicirati s njim, doticati se, tu je pred nama cijeli ritual tog ređenja, hoćeš li nešto pogriješiti, tu su kamere, sve ti je to onako bilo malo napeto. Međutim, kad je on nama počeo govoriti onako očinski, čega se trebamo čuvati kao svećenici, da je on mnoge svećenike zaredio kao biskup, da mu je poznato sve kroz što može proći jedan svećenik od napasti bogatstva, od napasti oholosti, umišljenosti. I tako nam je davao te jednostavne, praktične savjete koji su razbili zapravo kod nas onako svaki strah i jednostavno su mi ti savjeti još uvijek dan danas ostali u glavi. Susret s pravim pastirom. Tako je. Prekrasno. I u nekom trenutku papina poruka odjekuje i u vašem srcu i vi ste u nekom užem krugu u samom Rimu. Dakle, užem krugu koji osniva pokret nekakav koji se bavi uličnom evangelizacijom. O čemu se zapravo radi? Kako ona izgleda? Sad imamo već, na kraju smo emisije, da. Pa sad trebamo kratko opisati o čemu se tu radi, jer je to vaše najveće poslanje. Jednostavno sam sa jednim subratom sjedio ovako za vrijeme ručka. On je iz Amerike, ja sam odavdje i pričali smo o iskustvima evangelizacija. I onda smo rekli, pa zašto mi ne bismo nešto napravili u Rimu? A onda smo se sjetili one papine izjave, vi redovnici ste pozvani da probudite svijet, vi trebate izići na periferije. I onda smo izišli, počeli smo pjevati, razgovarati sa ljudima, naravno turiste, ljude koji su bili, privukli su naši habiti, pjesma i slavljenje. I tu bi onda se zaustavili, pomolili za ljude, razgovarali s ljudima. Ako smo imali prigodu negdje gdje je bila crkva, izložili bi presvjetu, vodili bi ljude do presvjetog, ispovijedi i sve. I zato smo nazvali to Franjevačka budilica ili Zvelja Francescana na talijanskom da probudimo svijet. Tako da smo evo, imali različita iskustva, išli smo na različite trgove, išli smo po različitim gradovima u Italiji. Često su nas pozivali, ne samo kada se radi recimo o striktno nešto katoličkom, gdje god su bili neki, da li je o ekologiji ili nečemu, neki program i takmičenja, čak smo jedan puta na Raj Uno osvojili drugo mjesto mi fratri, jer smo nas Franjec uvijek povezuje sa čuvanjem okoliša i ostalog. Tako da su vam to jedna bila predivna iskustva. Evo, malo ubrzavam radi kraja emisije, ali to je to bilo. Vjerojatno je iskustvo predivno kad vidite tolike plodove. I zapravo nakon Rima vi ste donijeli uličnu evangelizaciju u Hrvatsku, točnije vaša služba je nastavljena na Cresu. Tamo ste zapravo kroz određene večeri privlačili ljude koji su nekad čak i prvi put ušli u crkve. Tako je. Mi smo imamo sreću da naša crkva se zapravo nalazi kraj jednog šetališta gdje veliki broj turista prolazi i šeta po noći. I onda smo odlučili se zapravo otvoriti crkvu, izložiti presveto i na taj način smo uvijek imali sat vremena zajedničkog klanjanja. Onda bismo se podijelili u grupe. Grupa mladih koja bi animirala ispred crkve glazbeno da privuče pozornost. Onda su bile jedna druga grupa koja bi prilazila turistima i koji pričaju recimo engleski, njemački, talijanski, ove jezike koje se više upotrebljavaju. Onda bih pozvala da li žele ući unutra pred presvetu, upaliti svijeću, a ja bih tamo čekao. Kada oni dođu, pozdravim ih, zajednički se pomolimo, jer neki uopće ne znaju što je presveto, ne znaju da treba klek, ne znaju šta bi molili. I onda bih ja osobno se pomolio za njih i na kraju bi im ponudio s drugu stranu gdje je bio drugi svećenik gdje je čekao za ispovid, ako se želi još možda ispoviditi. I tako da, ajmo reći, za jednu večer ih prođe velik i lijep broj ljudi. To vidimo poslije i po svijećama, po ispovjedima. I odjeci su bili fenomenalni. Jer zašto to govorim? Zato što sva ova evangelizacija, da li ova u Rimu, u Puli ili bilo gdje, mora prethoditi ozbiljna, ozbiljna priprava duhovna i molitva. Znači, kada mi izlazimo onda na ulicu ili turistima ili bilo kome, znači mi tog trenutka idemo samo pokupiti plodove naše molitve. Jer nemoguće da ti čovjek u 3 minute navijestiš Boga. Ja mu nemam vremena pričati katehezu. On hoće iskustvo. A to se vidi po onom trenutku da ti Gospodin baš pošalje one ljude koji su trebali molitvu. I onda je to ljepota toga, znači da se kod ti ljudi moglo vidjeti samo ono što smo mi unaprijed molili, već za njih.
Vaša priprema je tu bila ključna. Znači, vas je Bog svaki put pripremao za taj dolazak kod tih ljudi, njihova srca, da donesete Isusa Krista. I vi kad ste molili, već je Bog učinio sve. Pa. I vi ste tu jednostavno poslani da molite za njih. I sada, pošto smo na kraju emisije, sada ste u Zagrebu, na Svetom Duhu. Da. Sada radite neke druge stvari, ali svejedno je tu dar evangelizacije jako prisutan. Prije svega bih željela da kratko kažete na kojim projektima sad radite, budući da se bavite i dalje mladima i studentima, a i posebno da najavite hod posvećen Svetom Antunu. I to je nešto u Zagrebu što doista bih voljela na kraju emisije pozvati sve, budući da želite spojiti cijeli Zagreb do sesvetskih sela, mm-hmm. dakle, kroz pobožno Svetom Antunu. Pa evo, recite kratko što sada radite, koja su vaša zaduženja i misija. U Zagrebu imam više službi i istaknuo bi ono što možda je najzanimljivije, to je da sam, evo, po službi sam odgojitelj budući svećenika, radim dosta s mladi, promicate sam za duhovna zvanja. Od 10. mjeseca smo pokrenili duhovno-duhovite večeri, to je za studente i radničku mladež svakog četvrtka. A sada od Božića smo posebno u sklopu tih duhovno-duhovitih večeri na Svetom Duhu pokrenuli temu u susret Valentinovu, ljubav, zaljubljenost, koje vrste ljubavi imaju i sve ono što mlade zanima o ljubavi. To je jedna od tih stvari. Naravno, imamo i kampove preko ljeta gdje organiziramo, ali ovo što ste spomenuli, da bi imali uvijek nešto evangelizacijskog karaktera, tu sam poželio da napravimo jedan zavjetni hod mladih. Znači, znamo svi da u Zagrebu imamo dva jaka svetišta, Svetome Antunu, kako se gdje kaže, dakle, kod nas na Svetome Duhu i u svesvetskim selima. Dakle, htjeli bismo da mladi, evo, napravimo jedan zavjetni hod i da prođemo kroz naš grad kako bi to bilo evangelizacijskog tipa. Pa evo i ovim putem sve mlade koji slušaju da znaju da će to biti 7.6. krenit će se sa Svetog Duha, svečanom misom gdje će animirati zbor ansambl Kolbe. Zatim ćemo ići do trga. Na trgu ćemo imati jedan mali dio evangelizacijski. Onda ćemo ići do Dubrave, iz Dubrave do svesvetskih sela gdje ćemo završiti klanjanjem i jednim koncertom. Naravno, bit će o tome još puno riječi i govora, ali evo, svakako za prvu informaciju da mladi znaju. Jer sami prolaz kroz grad, sama mladost koja moli je već jedna evangelizacija. Evo, sigurno ćemo još na Laudato televiziji najavljivati taj događaj, budući da je to sada prvi put da se tako nešto organizira. I drago mi je da ste vi u tome, jer doista mi je iz razgovora s vama potpuno jasno zašto vas Bog tu želi. Evo, iskreno vam zahvaljujem što ste se odazvali na poziv gostovanja u emisiji. Jako mi je drago da smo se upoznali i nadam se da će vaš dar evangelizacije doista imati puno, puno plodova, jer ovo što vi radite nije vezano samo za Rim, niti samo za Cres, vjerujem, niti samo za Zagreb. Nadam se da će ove posljedice Božjeg djelovanja kroz vas biti doista daleko sežne. Nek vas prati obilje Božjeg blagoslova. Svakako i oni koji žele vidjeti evo i ta iskustva evangelizacije mogu pogledati na YouTube-u pod ovim imenom Zelja Franceskana ili Centar za promociju duhovnih zvanja, ali dovoljno da upišu moje ime i prezime i izbacit će odmah. Vidjet će kako je to izgledalo. Hvala vama što ste me ugostili, hvala na ovoj prigodi da sam mogao progovoriti. Vama i svim gledateljima želim obilje Božjeg blagoslova. Evo, dragi gledatelji, svakog četvrtka možete doći na Sveti Duh i vidjeti o čemu se tu zapravo radi, a možda i osobno upoznati mog današnjeg gosta. Hvala vam što ste bili s nama i želim vam obilje Božjeg blagoslova i nek vas prati zagovor Svetog Antuna. Nadam se da ćete i sudjelovati u ovom hodu i vidjeti kako to zapravo izgleda ulična evangelizacija u Zagrebu. Hvaljen Isus i Marija.